Dobro večer, moje ime je Sanja Bagarić-Arnaut, vijesti dana. Vijeće sigurnosti UN-a sutra o Bosni i Hercegovini, izvjesno obraćanje Džaferovića, neizvjesno obraćanje Šmita. HDZ-ove izmjene izbornog zakona upućene Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Zbog ruske blokade ukrajinskih luka prijeti nestašica hrane, upozorio Zelenski. Sindikat prosvjete, kulture i pravosuđa Republike Srpske pristao na povećanje plaće 10%, sindikat uprave odbio. Neusuglašenost djelovanja na međunarodnom planu ponovno će nanijeti štetu Bosni i Hercegovini, ocjenjuju analitičari i bivše diplomate uoči sjednice Vijeća sigurnosti UN-a na kojoj bi trebalo da bude predstavljeno izvješće visokog predstavnika. Nakon što je predsjedatelj Vijeća ministara Zoran Tegeltija otputovao u Njujork, isto je odlučio i predsjedatelj predsjedništva Šefik Džaferović, koji će se, kako je priopćila stalna misija Bosne i Hercegovine u Ujedinjenim narodima, obratiti u ime Bosne i Hercegovine Vijeća sigurnosti. Nije poznato hoće li se izravno obratiti visoki predstavnik Christian Schmidt. Šefik Džaferović neovlašteno boravi u Njujorku gdje bi trebalo sutra da se obrati Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija bez zajedničkog stava, smatra član predsjedništva iz Republike Srpske. Milorad Dodik kaže da je njegov kolega iz predsjedništva naprasno odlučio da otputuje uz nagovor Amerikanaca. Tvrdi da ne zna da li je Zoran Tegeltija imao namjeru da se obrati na istoj sjednici. Nikakve naše koordinacije oko toga nije bilo, ali ne vidim ni razlog zašto kao predsjedavajući. On ima više ingerencija nego što ima Džaferović. Dakle, ali i sam Tegeltija da je otišao nije bi mogao da se ponaša izvan utvrđenih stavova u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina će se ponovo obrukati na međunarodnoj sceni zbog neusaglašenih stavova, kaže novinar Dejan Šajnović. Napominje da u ovom spoljnopolitičkom momentu posljedice mogu biti značajnije. Ranijih godina kada su odnosi Rusije i Zapada bili relativno normalni, nije se toliko ni pokazivao taj potpuno različiti pogled prema spoljnoj politici. Sad kada su praktično odnosi između Rusije i Zapada pucaju po šavovima, mi smo ta sporedna žrtva. Sad smo u situaciji da se moramo opredijeliti, moramo dobro spoljnu politiku, a spoljnopolitička gledišta su potpuno suprotna. Bivši BH diplomata Adnan Hadrović smatra da takvo predstavljanje Bosne i Hercegovine može uticati da članice Savjeta bezbjednosti budu još zabrinutije za stanje u zemlji. Mislim da će puno relevantnije u ovom momentu biti izvještaj samog visokog predstavnika i da će oni kao takvi puno više se odnositi i vagati svaku riječ koja je napisana u izvještaju. Krajnji rezultat neusaglašenog nastupa biće loša slika u Bosni i Hercegovini za koju su odgovorni svi akteri, kaže bivši član predsjedništva Mladen Ivanić. Privremenog pobjednika može biti samo na unutrašnjem planu. Zanimljivim smatra rasplet oko forme obraćanja visokog predstavnika. Da li će to biti neformalno kao što je bilo prošli put ili će biti formalnije, što naravno zavisi od odnosa velikih sila. Biće to vrlo zanimljivo vidjeti i mislim da je to možda i puno značajnije nego nastavak naših primitivnih sukoba koji se odvijaju na međunarodnom planu. Kako je u javnosti još nejasan program posjete predsjedavajućeg savjeta ministara, više je u fokusu Tegeltijina desetočlana delegacija koja planira da boravi u SAD u desetak dana. Bivši šef diplomatije Mladen Ivanić smatra to neprimjerenim troškom u odnosu na raniju praksu. Novinar BH Radija 1 Željko Bajić naziva to bahatošću. Ne može nas ni neka brojnost delegacija ni nešto popraviti nečiji utisak o nečemu, a s druge strane samo pokazujemo koliko smo jadni i koliko možemo nisko pasti u svemu ovome. Nepoznat je za sada broj članova delegacije Šefika Džaferovića, koji će izvjesno brže natrag u predsjedništvo po novu rundu neusaglašenih stavova. Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine upućen je zahtjev za ocjenu povrede vitalnog nacionalnog interesa Bošnjaka zbog izmjena izbornog zakona koje je Dom naroda državnog parlamenta razmatrao krajem prošlog mjeseca. Ustavni sud bi po načelu žurnosti ovaj zahtjev trebao razmatrati na prvoj narednoj plenarnoj sjednici. Dok se čeka odluka Ustavnog suda, predsjednici stranaka najavljuju još jedan krug razgovora uz posredovanje visoko rangiranih dužnosnika Europske unije. Po zakonu Ustavni sud Bosne i Hercegovine nema vremenski rok do kojeg treba dostaviti mišljenje na izmjene izbornog zakona koje je razmatrao Dom naroda državnog parlamenta, a koje je klub Bošnjaka ocijenio destruktivnim po vitalni nacionalni interes. Predložio ga je, podsjetimo, HDZ.
Početkom mjeseca upućen je zahtjev za odlučivanje o ovom pitanju Ustavnom sudu, jer prethodno komisija sastavljena od delegata u Domu naroda nije postigla konsenzus po ovom pitanju. Nema, ali radi o hitnoj proceduri. Znam koliko to dana iznosi, ali mislim da sud odmah na prvoj sjednici rješava. Dok se čeka odluka Ustavnog suda, domaći zvaničnici najavljuju i nove pregovore o izmjenama izbornog zakona. U našu zemlju 22. maja dolazi visokorangirani zvaničnik Europske unije. O imenima se za sada samo nagađa. Preliminarni, šta god značilo to preliminarni u ovom slučaju, bi trebao biti 22. sa najviše razine predstavnika Europske administracije. A ja sam vrlo jasno kazao da bez takvih još iskoraka u traženju rješenja kako provesti presudu Ustavnog suda, primarno to, a naravno i članova predsjedništva, možemo ući u mnogo težu situaciju od one koju imamo danas gdje ne funkcionira vlast. Da usput otklonim neku dezinformaciju, ne znam koja tu lažnu informaciju plasirao u eter da je Ursula von der Leyen trebala ići u Mostar, Sarajevo, ona nikad tamo nije trebala ići, nije uopće to bila opcija. Posjet je jednog drugog visokog dužnosnika institucije Unije, on će se dogoditi u idućih 10 dana. U HDZ-u optimizam da bi ipak moglo doći do dogovora. Podsjećaju na sličnu situaciju 2020. godine kada su raspisani lokalni izbori, a do dogovora u slučaju izbora u Mostaru došlo je u drugoj polovini maja. Ipak iz SDA i SDP-a ne vidi mogućnost postizanja dogovora. Htjeli su to i Amerikanci pa su odustali. Dakle, gospođa Domfrit iz State Departmenta je trebala tu biti krajem aprila i odustali su. Vide da to nije realno, ali... Mislim, pod utjecajem gospodina Plenkovića koji ima dobre veze i prijatelje u Europskoj uniji, da će jedan od visoko rangiranih doći da još jedan put razgovara i naravno uzalud. Izborna utakmica je krenula. Ne možete u pola utakmice mijenjati pravila po kojim se ona igra. Dakle, od promjene izbornog zakona nema ništa. Nada u postizanje dogovora postoji barem u teoriji, ali je činjenica da je vremena sve manje. Sve političke stranke najavile su da će izaći na izbore u oktobru, iako još nisu osigurana sredstva za njihovo provođenje. Podsjećamo, Centralna izborna komisija najavila je da će podnijeti krivične prijave ako se u zakonskom roku koji ističe za nekoliko dana ne osiguraju sredstva za provođenje izbora. Unatoč atmosferi neizvjesnosti u kontekstu održavanja i provođenja izbora na jesen, o imenima kandidata se već uveliko priča. Većina kandidata i potencijalnih kandidata javnosti je već dobro poznata. A svi koji planiraju u trku za mandat morat će podebljati novčanike, jer Središnje izborno povjerenstvo ima novi cjenovnik. Prvi čovjek SDA Bakir Izetbegović očekuje da će biti kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Više od očekivanja ima Željko Komšić, lider DF-a, koji će probati doći do svog 4. mandata. Pa ne mogu stati, ne mogu. Šta bi čovjek uradio kad bi stao u ovom trenutku i rekao, eto, u redu je. Ne mogu ja više, ne, u ovom poslu to ne postoji. U ovom poslu jednostavno ne postoji, ja se umorio, moram stati. Nestaje ni HDZ BiH, ta stranka, ni HNS još nisu izašli sa imenima. Ipak neko vrijeme se spekuliše da će Dragan Čović biti Komšićev glavni konkurent. Da izlazimo na izbore, da imamo potpuno zajednički nastup za člana predsjedništva, jednog kandidata svića, i zajednički nastup u Republici Srpskoj. Svih stranaka, bez izuzetka. HNS-ove namjere mogao bi osujetiti visoki predstavnik. Predsjednik Centralne izborne komisije nedavno izjavio da će CIK odbiti ovjeru učešća Dragana Čovića i Milorada Dodika na izborima ako visoki predstavnik utvrdi da krše Ustav i Dejtonski mirovni sporazum. Dodik nije otkrio na koju bi poziciju, iako se priča da će ovaj put ipak izaći na izbore za predsjednika Republike Srpske. Znamo mi da u Sarajevu stalno razgovaraju o tom kako sam spriječio Dodika da se kandiduje, jer to znači krah Republike Srpske. Ja ću svakako kandidovati, pa ćemo vidjeti. Priča se i u novim taksama za ovjeru prijave političkog subjekta za učešće na opštim izborima. Recimo, ako politička stranka planira prijaviti kandidata za člana predsjedništva, za to će morati izdvojiti 5.000 maraka više nego na prošlim izborima. Isti je slučaj sa poslanicima u predstavničkom domu BH parlamenta. Iz CIK-a navode da su nova pravila uveli da stanu u kraj pokušajima trgovine mjestima u biračkim odborima koja političkim subjektima pripadaju po zakonu. 25.000 maraka za članove predsjedništva Bosne i Hercegovine, 25.000 maraka za poslanike u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH, 18.000 maraka za poslanike u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, predsjednika Republike Srpske i poslanike u Narodnoj skupštini Republike Srpske, 13.000 maraka za zastupnike u kantonalnim skupštinama.
Nije lako ni nezavisnim kandidatima. Neki su zbog povećanja taksi čak i odustali. Nebojša Vukanović, nosilac liste za pravdu i red, koji je ranije najavio da će samostalno u trku za člana predsjedništva, rekao je da ne može ići u korak s novim uslovima. Ćamil Duraković, bivši načelnik opštine Srebrenica, također najavljuje samostalnu kandidaturu, i to za funkciju predsjednika, odnosno potpredsjednika Republike Srpske. Ja sam svoju kandidaturu ponudio i građanima i svim probosanskim političkim strankama kao neko ko već 15 godina, dakle, uživa podršku građana kroz svoj rad. Opozicione stranke još nisu otkrile karte. Sarajevska trojka bi trebalo da izađe s jednim kandidatom za člana predsjedništva, a isto se očekuje od opozicije u Republici Srpskoj. Dva imena za dvije najvažnije funkcije. Pretendenata je u oba slučaja više nego što je fotelja. Još jedna dojava bombe jutros u kantonalnom sudu u Sarajevu. U 10 sati je trebalo biti održano ročište za izjašnjenje o krivnji funkcionera SDA Asima Sarajlića i drugih optuženih. Ista situacija dogodila se i 28. travnja kada se Sarajlić trebao izjasniti. Sva ročišta koja su u jutarnjim satima trebala biti održana su prolongirana. Na sastanku sa njemačkim kancelarom Olafom Scholzom u Berlinu, francuski predsjednik Emmanuel Macron predstavio je ideju o formiranju nove političke zajednice u kojoj bi uz zemlje Europske unije bile Ukrajina i zapadno-balkanske zemlje. Njemački kancelar je kazao da ta ideja ne bi smjela dovesti do toga da se odustane od EU perspektive šest zemalja Zapadnog Balkana, odnosno da im se onemogući ulazak u Uniju. Ravnateljica Američke nacionalne obavještajne službe Avril Haines izjavila je u Senatu da vjeruje da se ruski predsjednik Vladimir Putin priprema za dugotrajni sukob u Ukrajini, kao i da ruska pobjeda u Donbasu na istoku zemlje vjerojatno neće okončati rat. Upozorila je da Rusija traži da se kopneno poveže sa odcijepljenom moldavskom teritorijom Pridnjestrovlje, dodavši da je ishod rata u Ukrajini neizvjestan. Uzevši u obzir da se Putinove ambicije razilaze s ruskim trenutnim konvencionalnim vojnim sposobnostima, lako je moguće očekivati idućih mjeseci nepredvidiv razvoj događaja koji bi mogao eskalirati. A u Ukrajini se vode teške borbe. Crnomorska luka Odesa našla se pod ruskim raketnim napadom u kojem je poginula jedna osoba. Pojačan je napad na čeličanu Azovstal, gdje preostali ukrajinski vojnici nastavljaju pružati otpor. U industrijskom kompleksu se nalazi još 100 civila. Predsjednik Volodimir Zelenski je upozorio da ruska blokada luka na Crnom moru prijeti nestašici hrane u cijelom svijetu. Lučki grad Odesa bio je na meti ruskog raketnog napada dan nakon što je Rusija obilježila Dan pobjede. Ukrajinska vojska objavila je da su granatirani trgovački centar i skladište. Zbog bombardovanja predsjednik Europskog vijeća Charles Michel je morao otići u sklonište. Hodim se na objekte. Ukupno 7 projektila palo je na Odesu. Na ovom objektu su bili izvođeni radovi tokom napada i jedna osoba je poginula. Ovaj objekat nema nikakve veze sa vojnom infrastrukturom ili vojnim objektima. Ovdje nema skladišta municije i nikada ih nije bilo. Ovako je ruski svijet čestitao 9. maj herojskom gradu Odesi. Michel je boravio u Odesi kako bi se uvjerio koliki je uticaj ruskog rata na globalno snabdijevanje hranom. Međunarodnu javnost i zvaničnike sve više brine mogućnost globalne nestašice hrane zbog blokiranih luka u Crnom moru. Ukrajina je bogata zemlja. Ukrajina trenutno ima pšenice u vrijednosti od 8 milijardi eura iz prošlogodišnje žetve. Ne mogu je izvesti, nemaju izlaz na more. To je jedno od ključnih pitanja kojima se moramo pozabaviti, jer su to marljivi ljudi. I sada mnogo siju i očekuje se vjerojatno dobra žetva. Ali šta da rade sa tim? Za to vrijeme u Kijevu je ponovo nakon više od 2 mjeseca otvorena ambasada Njemačke. Šefica diplomatije Annalena Baerbock prethodno je posjetila Buču, mjesto u blizini ukrajinske prijestolnice u kojoj je ruska vojska počinila zločine nad civilima. Žrtvama dugujemo ne samo tako što im ovdje držimo komemoraciju, već pozivamo počinioce na odgovornost. I to ćemo učiniti kao međunarodna zajednica. To je obećanje koje možemo i moramo dati ovdje u Buči. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski uložio je dodatne napore u ispunjavanju uslova za status kandidata Ukrajine za članstvo u Europskoj uniji. Ukrajina je predala drugi dio odgovora na poseban upitnik koji mora ispuniti svaka zemlja koja želi biti dio Europske unije. Zato su obično potrebni mjeseci, ali mi smo sve to učinili za nekoliko sedmica.
Dok Ukrajina ubrzava svoj evropski put, Ujedinjene nacije upozoravaju da je broj žrtava mnogo veći od zvaničnog broja. Prema trenutno dostupnim podacima UN-a, u Ukrajini je ubijena 3381 osoba. Učenici prijedorskih osnovnih škola razboljeli su se tijekom vikend boravka na ekskurziji na Jahorini. Od 91 učenika petih razreda osnovne škole Petar Kočić, 42 imaju stomačne tegobe, uz povraćanje i druge simptome. Slična situacija se desila i učenicima osnovne škole Branko Čopić, koji su na Jahorini bili prošlog tjedna. Razboljelo se 65 djece, od njih 85 koji su bili na Jahorini. U hotelu Nebojša su danas inspekcija Ministarstva prosvjete i stručnjaci Instituta za zdravlje Republike Srpske. Roditelji ne kriju ogorčenje i pozivaju na odgovornost. Tražimo isto odgovornost i od agencije, a i samim tim i ostale nadležne sve službe koje su Republike Srpske, da se ustanovi šta je u pitanju i šta se to desilo sa djecom. Jer evo po drugi put, znači iz Prijedora škola koja ide, znači imamo saznanje da je tu bila i Desanka Maksimović i oni su imali problema. Zašto se to zataškalo, zašto to već nije riješeno i zašto pored svega toga su naša djeca poslana? Ono što smo mi odmah postupili jeste da smo kontaktirali inspektorat Republike Srpske koji je izašao na teren već jutro i očekujemo do kraja dana ili sutra ujutru da ćemo imati jasne pokazatelje zašto je došlo do određenih zdravstvenih tegoba, da li je u pitanju bila hrana ili nešto drugo. Uglavnom, dobit ćemo i zvanične nalaze nadležnih inspekcija. Svaki dan građani uočavaju nove cijene na osnovnim životnim namirnicama. Sve skuplje plaćaju osnovne životne potrebe. Provjerili smo u Tuzli što čine inspekcije, odnosno kolika je uopće moć u njihovim rukama s obzirom na zakonske regulative pred kojima su im ruke svezane. 1.200.000 konvertibilnih maraka kazni, odnosno 1.300 prekršajnih naloga, izdale su inspekcije u Tuzlanskom kantonu poslodavcima u prošloj i ovoj godini zbog stalnog povećanja cijena. Tek oko 500.000 konvertibilnih maraka je vrijednost izvršenih prekršajnih naloga, a isto toliko je onih koji čekaju sudsko odlučivanje. Mi smo evo ove godine, znači od negdje mjeseca februara, znači kada je došlo do poremećaja cijena na tržištu, obavili negdje oko 150 znači nadzora vezano za kontrolu cijena i otprilike znači negdje oko 60 nadzora su bili prekršaj, izrečene su znači evo mogu reći prekršaj nalazi u visini od negdje oko 65.000 konvertibilnih maraka i u 35 znači su izdate evo mjere znači o otklanjanju nedostataka. Građani koji hrle prema trgovinama u svakodnevnom su strahu od poskupljenja. Znači šta treba bolesnicama s karcinomom? A dvoje. A nemamo ni od kog pomoć. A cijela katastrofa. Svaki dan druga cijena. Svako po sebi veće cijene. Predsjednik kantonalne privredne komore u Tuzli kaže nam da su poslodavci suočeni s novim izazovima na tržištu. Prvo, znači imamo rat u Ukrajini i problem sa žitaricama i sa tim namirnicama koje su vezane za to, znači tržište Ukrajine i Rusije. Zatim drugu stvar koju moramo uzeti, imamo lockdown u Kini gdje su luke zatvorene iz razloga što je tamo COVID stvara velike probleme i to su nekakva dva globalna problema koji utiču na u startu na cijene, onda s tim prije odmah povezane cijene energenata, nafte i plina. Znači, i to je nešto što je u startu povećava osnovu za povećanje cijena i jednostavno naši privrednici moraju dizati cijene. A zbog zakonske regulative i inspekcijama su svezane ruke. Poslodavcima isplatnije plaćati kazne i prekršajne naloge nego se prilagoditi pravilima, a pravila su više nego jasna. Mi po sistematizaciji trebali bi da imamo 20 izvršilaca, trenutno je 13. Ali evo, zbilja, oni se zbilja trude na terenu i rade i ne samo kroz redovne kontrole, znači po predstavkama građana. Cijene će i dalje rasti, a prema najavama i prognozama čeka nas nikad teža ekonomska i socijalna kriza. Kriza na koju institucije u Bosni i Hercegovini nemaju odgovora, a čiji oci i dalje spas jedino vide umjesto u ekonomskim,
u nacionalnim politikama. Plaća radnicima u prosvjeti, kulturi i pravosuđu u Republici Srpskoj od 1. svibnja obračunavaće se po novoj cijeni rada, koja umjesto 100 iznosi 110 maraka. Ovu ponudu vlade jednoglasno su odbili u sindikatu uprave, koji traže izdvajanje toplog obroka iz plaće, što je smatraju pravičnije povećanje za sve. Uz njih su ovaj model povećanja tražili i u sindikatu unutarnjih poslova te dijelom u zdravstvu. Cijena rada za dio budžetskih korisnika povećana je i obračunavaće se od 1. maja. Ovo je prvo povećanje koje je vlada još ranije najavila kako bi umanjila efekte inflacije. Moram da kažem da je ovo zaista jedan pozitivan trend kontinuiteta rada Vlade Republike Srpske u smislu povećanja plata u oblasti obrazovanja i kulture. Zadovoljan sam činjenicom da smo se dogovorili o ovakvom pristupu. Znam da cijene i troškovi života idu mnogo brže. Sindikalci zadovoljni, ali očekuju da će vlada ispoštovati još jedno povećanje plata do kraja godine. Vidimo da zadnjih nekoliko mjeseci inflacija praktično je učinila da ta povećanja budu zanemariva. U narednom periodu očekujemo da budu ispunjeni naši zahtjevi u vezi ujednačavanja platnih koeficijenata sa ostalim korisnicima budžeta. Očekujemo da se desi u što skorijem periodu još jedno povećanje obzirom na troškove života. Povećanje plata znači povećanje potrošnje, a to znači dalje punjenje budžeta i to znači veću potrošnju. Euforiju nedjelje u sindikatu Uprave Republike Srpske, koji su jednoglasno odbili ponudu vlade da na ovakav način poveća plate. Očekuju da interpelacija koju su predali u parlament obaveže vladu da pripremi zakone kojim bi se topli obrok i regres izdvojili iz plate. Mi moramo da kažemo da su mi to danas jednoglasno odbili. Iz prostog razloga jer ne želimo da dajemo legitimitet za povećanje plata na način da će čistačica u zgradi vlade imati povećanje od 60 maraka, a da će pomoćnik ministra imati povećanje u iznosu od 300 i kusur konvertibilnih maraka. Sindikat uprave nije usamljen. Uz njih je još odranije sindikat unutrašnjih poslova koji također nije postigao saglasnost sa resornim ministrom, te su tu još 3 sindikata iz oblasti zdravstva. I ovdje je bilo vidljivo ono što je na sceni već neko vrijeme, a to je raskol između Saveza sindikata i nekoliko drugih sindikalnih organizacija koji su Savez koji predstavlja Ranke Mišić nazvali 17. ministarstvom vlade Republike Srpske. Medijske slobode su loše i sve su gore. Ocjena je to izvješća Indikatori medijskih sloboda i sigurnosti novinara u Bosni i Hercegovini, koji je predstavila udruga BH novinari. Otprilike polovina novinara radi za mizerne plaće, trpe prijetnje i zastrašivanja najčešće od predstavnika institucija svih razina vlasti. U udruzi kažu kako je nepostojanje novinarskog sindikata u BiH veliki nedostatak, te kako je to prijeko potrebno radi ostvarivanja novinarskih prava. Male plaće prvo nisu nikakav motiv da se radi. Dakle, motivisati nekoga sa malom plaćom da radi, da tamo nešto kopa, da otkriva, ne znam, kriminal, da otkriva afere, nisu nikakve. Dakle, male plaće su oblik pritiska na novinare. Sve pritiske pod kojima novinari rade, šaka romantičnih profesionalaca uspijeva da napravi savršene istraživačke tekstove, uhvati visoke dužnosnike s prstima u pekmezu. I zbog toga je neophodno da zaštitimo novinarstvo, novinarsku profesiju. U Torinu je počela prva polufinalna večer Eurosonga na kojoj će se natjecati predstavnici 17 zemalja. Od njih 17, samo 5 će pjevati na svom maternjem jeziku. Predstavnici 10 zemalja će osigurati prolaz u veliko finale koje će biti održano u subotu 14. svibnja. U prvom polufinalu glasovat će žiri i publika iz 17 zemalja sudionica te Francuska i Italija koje imaju izravan plasman u finale. Predstavom Ništa nas ne smije iznenaditi pozorišta Mladih Sarajevo i Sene Mes, a u režiji Aleša Kurta u Konjicu je počeo 9. festival glumca Bosne i Hercegovine. Ovogodišnji repertoar publici će omogućiti da sagleda sve aktualnosti domaće kazališne scene. Do 15. lipnja bit će odigrano 8 predstava iz Bosne i Hercegovine i regije. Tijekom festivala planiran je i bogat prateći program poput programa za najmlađe, izložba i glazbeni program.
A u galeriji Zvono otvorena je izložba pod nazivom Večernji akt, na kojoj su predstavljeni radovi studenata Akademije umjetnosti u Banja Luci. Radovi su nastali pod mentorstvom redovne profesorice Biljane Gavranović na predmetu Večernji akt. Profesorica je inače članica likovne skupine Zvono. Riječ je o studentima druge, treće i četvrte godine. Nastava Večernjeg akta posvećena je crtežu na malom formatu kao samostalnoj likovnoj cjelini, a uključuje jednakomjer teorijskog i praktičnog pristupa. Izložba će biti postavljena u Zvonu do 1. lipnja. I toliko u Dnevniku. Hvala što ste bili s nama i laku noć.